Derbi susret 29. kola Max TV prve lige igrali su na rasprodanoj Kantridi, Rijeka i Hajduk. Dvoboj za drugo mjesto u kojem domaći strateg Matijaš Kek nije mogao računati na najboljeg strijelca Kramarića. Zbog ozljeda nije bilo Maleša i Marića. Kod sastava Hajduka Vršajević, Bencun, Iluridze i Kalinić bili su ozlijeđeni u posljednji trenutak iz početnog sastava. Ispao je Bradarić zbog temperature koji je dvoboj pratio sa tribina. Na samom početku dvoboja vrlo agresivna Rijeka koja već u drugoj minuti ima prvu priliku nakon ubačaja u kazneni prostor. Mojzes puca, ali pogađa Gredu. U 7. minuti sa ruba kaznenog prostora prijeti Močinić, ali bez opasnosti. U 11. prvi pokušaj gostiju nakon dodavanja Kuasija. Maglica puca preko gola. U 13. minuti Rijeka je došla u vodstvo u kaznenom prostoru. Stipica ruši Krstanovića koji je izbjegao zaleđe i ušao u kazneni prostor. Mario Strahonja odmah pokazuje na 11-terac. Ivan Krstanović mirno je izveo ovaj kazneni udarac, poslao vratara u jednu, loptu u drugu stranu. 1:0 za Rijeku nakon 13 minuta igre. U 15. nakon kornera pokušava Lešković glavom. U 23. još jednom prijete domaćini. Brezovec pronalazi Krstanovića, ali njegov udarac blokira Milović. Nakon toga počeo se polako podizati Hajduk, nekoliko dobrih pokušaja i nakon toga u 28. minuti brza akcija u kojoj Maglica pronalazi Pašalića. Pašalić je miran, sladava Bargića za 1:1. Do kraja prvog poluvremena još dvije prigode, po jedna sa obje strane. U 39. sa 25 metara puca Pašalić, ali lopta odlazi pored gola. Da bi posljednju priliku u prvom dijelu imala Rijeka u 41. minuti. Slobodni udarac izveo je Brezovec, ali je lopta previsoka za Kneževića. Na poluvremenu oba trenera napravili su po jednu izmjenu. Kod Rijeke je izašao Knežević, ušao Mitrović, a kod Hajduka Tudor je mijenjao Bašića koji je u prvom poluvremenu zaradio žuti karton čuvajući Šarbinija. Umjesto njega u igru je ušao Mikanović. U drugom dijelu Rijeka opet ulazi vrlo agresivno i već u 48. imaju prvu priliku. Krstanović je krenuo sam prema golu, ali u trenutku kada su svi očekivali udarac, on se odlučio na dodavanje prema Šarbiniju i to Milović blokira. Ali 4 minute kasnije još jedan 11-terac za Rijeku. Brezovec pronalazi Krstanovića kojeg u kaznenom prostoru ruši Maloča, koji za taj prekršaj dobija izravni crveni karton. Novi dvoboj Krstanović-Stipica. Krstanović opet miran, Rijeka vodi 2:1. Nakon tog zgoditka Rijeka je posve zagospodarila terenom. Hajduk se nikako nije uspjevao snaći. 54. donosi novu priliku Rijeke. Pokušaj Mujanovića je blokiran. U 55. sa 25 metara puca Šarbini. Stipica ima problema s ovom loptom koja odlazi u korner. Tek u 56. uspio je Tudor napraviti izmjenu, izašao je iz igre Abdu Holikov, umjesto njega ušao Jozinović, prešao je Hajduk na obranu sa 4 igrača.
U 59. prijeti ponovno Rijeka, Brezovac se dobro namjestio, ali loše pucao. U 63. puca Šarbini, lopta dira nekog na putu prema golu, to brani Stipica, a taj odbijanac dolazi do Močinića koji ne uspijeva iskoristiti priliku. Ali zato u 69. Mujanović odličnim centar šutem pronalazi Šarbinija koji je neumoljiv. Rijeka vodi 3:1. Sedamdeset šest. donosi novu prigodu Rijeke, udarac Brezovca, brani Stipica. U 80. Krstanović puca pored gola. Da bi u 86. Šarbini postavio konačan rezultat nakon dodavanja Brezovca 4:1. Velika pobjeda Rijeke nad Hajdukom i 6 izgoditak Anasa Šarbinija u jadranskim derbima u dvobojima Rijeke i Hajduka. Hajduk se uspio suprotstaviti do isključenja Maloči. Znači jedna utakmica do tog momenta, druga nakon toga. Mislim da je to isključenje previše utjecalo na moje igrače. Neshvatljivo mi je u biti kako su oni potonuli nakon toga. Imao sam osjećaj da igraju sa 3 igrača manje, a ne s jednim. I zbog toga sam ljut. Jer tu očekujem da igrači pokažu nešto više, a ne da pokažu nešto manje. Da se trude više, a ne manje. Ali to je stvar i karaktera, to je stvar i godina, to je stvar i svega pomalo. Ali zato sam poseban ljud. S druge strane, znači, do tog momenta igrali smo dobro. Na momente dosta dobro, osim prvih 10-15 minuta, ali na kraju krajeva Rijeka zasluženo pobjedila. Mislim da smo pobjedili zasluženo, da smo odigrali jednu dobru utakmicu protiv jednog vrlo kvalitetnog protivnika kome nismo dali da se razmaše, jer onda je stvarno to dobra ekipa, tako da stvarno čestitke igračima i zbog tog ambijenta drago mi je da smo ovako odigrali utakmicu. Znao sam da znaju, da mogu i danas su to sve skupa pretočili u jednu utakmicu koja će se pamtiti, a ja opet govorim, to je jedna od njih 36, idemo dalje, velika pobjeda za navijače, za samopouzdanje i za potvrdu da rade dobro, da rade kvalitetno i da žele igrati i uživati u nogometu.